Vjerojatno ste čuli za jednu od najvećih prevara u kripto povijesti kvadrika CX mjenjašnica u Kanadi. Nedavno je bio i onaj film na, na... Netflixu koji je izašao dokumentarac o cijeloj toj prevari što se događalo, nevjerojatne stvari prije nekoliko godina, mnogi vjeruju da je founder i čovjek koji stoji iza te menjašnice mrtav zato jer su izašli neki podaci da je on preminuo, mnogi tvrde i da je lažirao svoj smrt, međutim više od tri godine preko 100 bitcoina je mirovalo na novčanicima i svi su vjerovali da se do ovih bitcoina ne može doći, jednostavno da niko nema pristup, da je on mrtav, da niko drugi nema ključeve i tako dalje. I što se dogodilo u posljednjih 48 sati? Netko je prebacio sa tih novčanika 104 bitcoina na neke druge adrese. Jako zanimljivo. Ovdje će se još svašta događati i eto s tim ćemo otvoriti ove kripto vijesti, kripto uz kavu, iako mislim da je ovo najgora kava koju sam kuhao u životu, popija sam gutljaj, ali nećemo je piti dalje. Idemo dalje na sljedeće teme. BlockFi ispunio chapter 11, znači idu u bankrot, podnijeli su zahtje za bankrot i tako dalje. Međutim, podnijeli su zahtjev u kojem traže da sud odobri kompaniji BlockFi da sva sredstva koja korisnici imaju i još uvijek ih imaju na, na, stanju, da im omoguće da ljudi mogu povući ta sredstva. Tako da, respektabilan potez, vidjet ćemo da li će sud odobriti, neće odobriti, zaista pratimo pa ćemo vidjeti. Idemo dalje, e, toko kripto, da li znate za ovu mjenjačnicu pretpostavljam da ne znate, zato jer je ovo jedna, ako ste u Indoneziji onda vjerojatno znate, uglavnom jedna od najvećih mjenjačnica u Indoneziji. Binance je zaključio kupovinu, znači kupili su još jednu veliku kripto mjenjačnicu. To je onaj Binance za koji mnogi tvrde da propada, da je gotov, tako da evo šire se i oni dalje. Jedan jako zanimljiv detalj ćemo upravo reći, ako imalo pratite e, kripto, ako ste dublje malo u priči oko neki drugi stvari financija, onda znate moguće ovaj podatak da je u Ugandi pronađeno nalazište zlata u vrijednosti 12,8 trilijona dolara. Ajmo ponoviti. 12,8 trilijona dolara vrijednost zlata koje je pronađeno. Ako ste u kripto svijetu, onda znate podatak da Bitcoina može biti maksimalno 21 milijon. Da nikad niko u povijesti neće u Ugandi u Ruandi, Nepalu, Hrvatskoj, Srbiji, Americi, Njemačkoj, bilo gdje reći evo ja sam pronašao neki stik sa 10 milijuna bitcoina. Nemoguće, teoretski je nemoguće jer ga ne može biti više od 21 milion. I nema garancije da već sutra neka kompanija koja ima licencu za rudarenje u ko zna kojoj državi da neće objaviti da su upravo bagerom zakačili još jedan grumen u vrijednosti 30 milijardi dolara. Vrijednost zlata može padati zato jer nema garancije da se količina zlata ne može povećavati. Što će biti sutra, preko sutra, za pet godina? Koliko još zlata će se pronaći? Mi to ne znamo. Ono što znamo je, ono što pratimo, to je Bitcoin, da ga ne može biti. I tako da vi morate za sebe donijeti odluke što ćete vi s tim informacijama i što ćete vi sa Bitcoinom, da li ćete ga kupovati, da li ćete ga holdati i vjerujete li vi da je to budućnost. chain. Nismo puno ovdje na kanalu pričali o WeChainu, međutim, eto, moram prenijeti informaciju veliko, veliko partnerstvo sa Mercedes-Benz uh, kompanijom. Uh, oni zajedno žele raditi na eliminaciji CO2 plinova i evo, jedan od partnera biti će i v Chain. zajedno s njima, tako da velika vijest za v -chain, Da li je dovoljno velika da na pragu ove vijesti sad cijena ode gore u nebo WeChainu, u moon, mislim da nije toliko velika, ali je svakako nešto što će privlačiti pozornost, nešto o čemu će se pričati. A idemo dalje NFT Marketplace One Planet, oni su inače na poligonu. E, sklopili su veliko partnerstvo sa Sandboxom. Tako da eto jedna lijepa vijest e, što se toga tiče, a mi idemo i malo na XRP. Zašto XRP? Zato jer u posljednja tri dana. Prebačeno je sve skupa transakcija vamo tamo između kitova preko raznih mjenjašnica preko jednu milijardu komada. Najveća transakcija je bila 325 milijuna, 325,8 milijuna XRP-a što su kitovi prebacili. Tako da kitovi nešto rade, kitovi nešto muljaju, kitovi očito nešto znaju na nama je da pratimo, da vidimo, da snimamo, da, da češljamo tržište, da tražimo tu prostor neki za sebe. Tako da vidjet ćemo što će biti što će biti s tim? Idemo dalje, ovdje sam si stavio jednu, jednu, interesantnu objavu na današnji dan prije točno dvije godine. Elon Musk je objavio ovaj tweet 2020. godine. Bitcoin, totalno hajpanje, znači u tom trenutku eksplozija, ludilo, tako da mnogi se nadaju da će Elon Musk i mnogi drugi opet ponoviti ovakve stvari, da će to biti isto jedni od okidača koji bi možda mogli utjecati da da Bitcoin opet eksplodira ono preko noći jer ja znate sami sad sa ove cijene od 16.000 uh, prošli put je u kratkom kratkom periodu on već otišao gore na, na 40 i nešto tako da svi mi navijamo da se to dogodi i ovaj puta. Idemo sad ovako. Ovo je jako zanimljiva stvar sada. U jednom uh, liveu u jednom live -u na TikToku prije prije par dana Uh, Čika je rekao uh, jednu jako zanimljivu rečenicu koja kaže neka treba ispoštovati informaciju. Jako zanimljiva rečenica. Kad neko spomene neki projekt koji je neko dugo istraživao i tako dalje i on je tamo bacio jednu bubicu, kaže baca vam sad jednu bubicu, kaže Metacade, Metacade. Malo istražite Metacade i ja kažem, zapisao sam odmah, odmah to na papir i ja kažem, e sad ću ja čim budem imao nešto vremena, malo sjesti, malo pronjuškati i vidjeti kažu tamo gdje ima dima, ima i vatre, da ja vidim što je sa tim Meta kade, čika je bacio uh, bubicu i ja kažem, ajmo vidjeti. Ajmo vidjeti i jednu stvar sam ovdje koju sam zapazio, jednostavno me je šokirala. I mogu vam reći, uh, nije sad ovo nekako hajpanje projekta, uopće još nisam ja osobno donio odluku da li ću ući u ovaj projekt ili neću. Međutim, jedan detalj želim s vama podijeliti što sam zapazio na ovom projektu. Uh, ako je imalo pratite ovaj kanal, ako ga duže pratite, uh, onda znate i onda ćete se sjetiti koje smo parametre našli uh, kad je Apecoin se lansirao kad smo povezali 2 i 2, mi smo ga čak možda malo zakasnili, hvatali smo ga na, mislim, mislim da je bilo, možda griješim, ali mislim da je bilo 6 ili 7 dolara, pa smo ga hvatali poslije na x2, x3, ubili smo tu, ubili smo s tim projektom, odmah smo svi izašli i tako dalje. Međutim, tada neke stvari koje sam vidio prvi put, od kad ja pratim projekte, da istu stvar vidim kod ovog projekta i to ću vam sad pokazat, pa ćemo dalje odlučivati što ćemo s njim, ja osobno da li ću ući, da li neću ući, i tako dalje. Međutim, ono što sam primijetio kod ovog ovdje projekta, oni su odradili prezentaciju vrhunsku s tim se sad neću ni baviti, ne želim se sada baviti ni što je ovaj projekt, ni, ni tokenomija, ni dizajn, ni apsolutno ništa, to ćete se sami baviti s time. Radit ćete za sebe kripto istragu, u ostalom rade i ljudi uh, koji, se, koji su tamo na, na kanalu uh, Crypto Insider. Ono što sam ja ovdje primijetio i što vam želim pokazati, a što je detalj koji dugo, dugo nisam primijetio, to je ova ovdje rubrika Press. Ovdje gore, kao što vidite. Uh, pres znači imamo How to buy white paper, uh, ovo su Audi, Certic, Press, Video i Giveaways. Ja kad kliknem na pres, ljudi, znači, ova ekipa je platila članke, pogledajte ovo, pogledajte ovo, znači, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, znači preko 50, 60 medija, čak ima i više, neki 70 medija, 70 najvećih svjetskih kriptomedija koji postoje, znači nema, nema ko nije tu, mediji koji prate kriptoteme, kriptovalute, oni su zakupili, oglasni prostor, članke na sve i jednom. Znači, ova ekipa je, po mojoj procjeni, potrošila 250 do 300 tisuća dolara samo na plaćene objave o ovom projektu. Strašno znači. Ovo su strašne brojke i ne mogu vjerovati da su odradili toliki taj press release marketing i ovo je nešto oko čega ću sada malo kopati, njuškati, gledati, snimati jer ekipa koja je ovako ozbiljno shvatila taj dio oko promocije. E onda to je ekipa koja očito zna što radi i eto Čika je rekao treba ispoštovati informaciju, ja sam je ispoštovao i prvi detalj koji sam vidio me oduševio doslovno, tako da ću svakako malo sada kopati i po ovom projektu, ali kažem vam još nisam donio odluke što ću s njim, jer jednostavno e, svi altovi su na popustu, kao dijete kad uđe u dućan sa slatkešima, više nija ne znam u što bi više stavljao jer želim mu sve, tako da eto, iću vjerojatno usko, ali eto, Meta možete i vi baciti oko, a mi se vidimo već u idućem videu.